Dobar dan. Ja sam Denis Brkić i došli smo do trećega dijela našeg razgovora o romanu Mihaela Bulgakova Majstor i Margarita. Nemojte nikada prestati maštati, jer time otvarate svijet u nove, dakle otvarate prozor u nove svijetove, otvarate svoj vlastiti svijet, svoju mapu, ako bismo mogli se time poslužiti, takvim načinom izražavanja, u kojoj spremate sva svoja maštanja i u kojoj razvijate upravo ono svoje ja, drugo ja, svoju sposobnost oživljavanja i proživljavanja. Jer uživljavanje u bit ovoga romana je jedna od važnih stvari koje će vam otvoriti sve ljepote pisane riječi. Motiv žrtvovanja se spominje i u bajci Hansa Christiana Andersena, kada se mala sirena žrtvuje želeći postati žena i želeći ostati sa svojim odabranikom. Isto tako i Margarita se žrtvuje u dogovoru sa Sotonom, pribjegavajući crnoj magiji, želeći doći do svoga majstora. No, nisu samo one te koje se žrtvuju, jer vidjet ćete i sami i potražit ćete u mnogim medijima, ne samo u književnosti, filmskoj umjetnosti, nego u mnogim medijima prikazuje se upravo taj motiv žrtvovanja za ljubav i zbog ljubavi. Simbolika pratitelja profesora Volanda je znakovita utoliko što oni simboliziraju zapravo tip ljudi koji nas i dan danas okružuju. Jer već sam vam rekao, Moskva u kojoj se odvija radnja nije grad koji je točno određen, može biti bilo koji grad na zemlji. Isto tako vrijeme, koliko god je bilo određeno u romanu, toliko i nije. Dakle, jako lako možemo preslikati događaje i osobe iz svijeta fantazije u današnji svijet, među ljude koji nas okružuju i koji su s nama. Krenimo redom. Prvi negativac je fagot, Korovjev. Dakle, Sotlonin pratitelj, fizički nalik instrumentu, isprebijan na tri dijela, nosi ružnu odjeću kockastog uzorka, naočare s jednim cijelim drugim napuklim staklom, nalikuje svojim glasom na fagot. Upravo zbog toga, taj glazbeni instrument, upravo zbog toga je tako i nazvan, on navodi ljude da mu povjeruju. Predstavlja se kao povjerljiva osoba, a nakon što mu ljudi povjeruju, on ih izmanipulira i prevari. Azazelo. Demon ubojica odbojnoga izgleda, pali anđeo Azazel je kasnije prema židovskim religijama postao demon pustinje, dao je muškarcima oružje, ženama kozmetiku, odnosno zrcala. E upravo on daje Margareti kremu kojom ona postaje vještica, kako bi došla do svoga majstora. Mačak Behemot, žderonja, isto tako propalica, šaljiv nemiran duh, gigantski mačak koji hoda na zadnjim šapama ili mali debeli čovjek, debeli građanin čije lice podsjeća na mačka. Prototip je demon Behemot, demon proždrljivosti raskalašenog života, preuzima oblike mnogih velikih životinja. U svom istinskom obliku on je mršavi mladić, demon paž. Hela, vještica vampirica, isto tako jedna od pratiteljica, ide na putenost, dakle njen adut je putenost, navikla je ne nositi na sebi ništa. U Volandovoj družini ima ulogu sobarice. Već smo spomenuli kakav je bio učinak Azazelove kreme na Margaritu. Ona se pretvara, dakle dobiva nadnaravne sposobnosti, pretvara se u vješticu, sudjeluje na balu, Sotoninom balu, i zahvaljujući tome dobiva mogućnost ponovnog susreta sa svojim majstorom, sa svojom ljubavlju. Pred očima Margaritinim raspadanje je zahvatilo dvoranu. Nad njom je potekao miris kosturnice, stupovi su nestali, svjetla se pogasila, sve se sklupčalo i više nije bilo nikakvih vodoskoka, kamelija i tulipana. Bila je samo ono što je bilo, skromna gostinska soba, draguljareve žene, a iz oškrinutih vrata padao je trak svjetla i u ta je oškrinuta vrata ušla Margarita. Dakle, svatko od nas uz dovoljno mašte može pronaći svoja odškrinuta vrata koja vode prema svijetlu. Ma kako god nam u životu ponekad bilo teško. Pogledajmo epizodu iz majstorovog romana Poncije Pilat. Roman prilazi svom kraju.
Dakle, rekli smo da se radi o romanu u romanu, dakle roman Poncije Pilat je u cjelokupnoj radnji romana koji teče svojim tokom, dakle odnosno one tri tematske jedinice, tri tematska toka, čak i četiri ako ćemo pojedinačno govoriti o određenim likovima koji se javljaju u romanu. Već smo spomenuli da je radnja nespojiva sa izvornim tekstom Biblije, a sudbine likova nisu iste. Majstor i Margarita, glavni likovi romana, putuju s profesorom Volandom, Sotonom i njegovom pratnjom, dva puta umiru kako bi uspjeli dosegnuti vječnost. Ješua Hanokri, Isus iz Nazareta, šalje Levi Mateja po njih i Voland Sotona mu ih prepušta. To u tekstu zvuči ovako, potok je ostao iza vjernih ljubavnika i oni su išli po pješčanom putu. Slušaj tišinu, govorila je Margarita majstoru, i pjesak je romonio pod njezinim bosim nogama. Slušaj i uživaj u tome što ti nije bilo dano u životu, u tišini. Gledaj pred sobom, tvoj vječni dom koji su ti dali kao nagradu. I na kraju ti ćeš zaspati sa svojom zamašljenom vječnom kapicom na glavi, ti ćeš zaspati sa smješkom na usnama. Sam će te osvježiti i ti ćeš početi mudro rasuđivati. A otjerati me više nećeš. Tvoj ću san čuvati ja. To je dakle to oslobađanje, ta ljubav, put prema svjetlu. Netko je pustio majstora na slobodu. On je otpustio lik što ga je opisao. Otpustio je Poncija Pilata, otpustio je Ješua Hanokrija. Ješua Hanokri zove ga sa sobom. On vodi sa sobom i Margaritu i svi zajedno odlaze u smiraj, odlaze u svoju sudbinu koja je određena svjetlom i novim počecima. Evo, kao što smo se na početku osvrnuli na posebne tokove radnje romana, i ovdje ćemo govoriti o četiri toka priče, a vi pokušajte pronaći koji su to tokovi priče, povežite sa društvenim događanjima, ne samo u Rusiji, ne samo u Moskvi, nego sveukupno u svim našim životnim okruženjima, u vremenima, dakle, koja sežu od vremena nastanka romana pa sve do današnjeg vremena, jer likovi su simbolički povezani uz, praktično su bezvremeni i univerzalni, tako da lako možete povezati upravo sa likovima koji nas, ljudima koji nas okružuju, prateći sve moguće vrste medija, prateći sve ono što pratite, internet, televizijske objave, tisak. Potražite takvu vrstu ljudi, potražite, pokušajte se uživjeti, biti malo više istraživači. I što nam na kraju ostaje? Kada vidimo sve ono kroz što su glavni likovi prošli, kada vidimo sva iskušenja kojima su bili izloženi, što im je preostalo? Za što su se izborili? I što nam svima na kraju ostaje? Nama kao čitateljima, sudionicima, supatnicima, promatračima, što nam ostaje? Ljubav? Da, upravo ste. Ljubav je ta nit, taj smjer, put, naš odabir. Isto kao što su majstori Margarita, isto kao što je iz integriranog romana u romanu Poncije Pilat i Ješua Hanokri. Dakle, to su likovi koji su odabrali svjetlo, koji su odabrali ljubav, koji su doživjeli pročišćenje, koji su zapravo počeli živjeti novi život. Osim ljubavi nam u životu ništa ne treba. A čitanjem ovoga romana zaista ćete dobiti samo ljubav. Hvala vam. Volio bih kada bismo se mogli vidjeti uživo, popričati o ovom romanu i o svim romanima i o svim dijelima o kojima pričamo putem nastave na daljinu. Nadam se da ćemo jednom prigodom i biti, dakle, u prilici ostvariti to. Do tada hvala vam što ste slušali i vidimo se u sljedećim lekcijama. Doviđenja.